U 138. godini svog postojanja Poljoprivredni institut Osijek organizirao je svoju već tradicionalnu manifestaciju Dani polja pšenice i ječma, na kojem je brojnim sadašnjim i budućim poslovnim partnerima predstavio bogati asortiman sjemenskih proizvoda ovih ratarskih kultura. Ravnatelj Poljoprivrednog instituta Zvonimir Zdunić kaže kako je u 2015. ostvaren izvoz sjemenskih proizvoda u vrijednosti većoj od 1 milijun eura, čime je potvrđena liderska pozicija proizvođača u jugoistočnoj Europi i šire. Poljoprivredni institut svojim sjemenskim sortama pšenice pokriva više od 60%, a sortama ječma oko 80% ukupnih površina zasijanih ovim kulturama u Hrvatskoj. Pored već razvijenog izvoza u brojne zemlje Europske unije, Poljoprivredni institut kontinuirano širi svoj asortiman na tržišta Turske, Irana te zemlje Sjeverne Afrike, prvenstveno Alžir i Maroko. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava i predstojnica Hrvatskog zavoda za zapošljavanje područnog ureda Vukovar Jasna Kolar potpisali su 3 ugovora o financiranju i 3 o sufinanciranju javnih radova. Naime, 76 osoba u Vukovaru u 2016. dobilo priliku za posao u javnim radovima. 26 žena rade kao gerontodomačice, dok će još 50 osoba raditi na uređenju, revitalizaciji i privođenju namjeni javnih površina grada Vukovara. Javni rad 50 osoba po prvi će puta trajati 6, a ne dosadašnjih 3 mjeseca, a za realizaciju ovog programa odobreno je oko 800 tisuća kuna. Inače, u travnju je u Vukovaru 2048 osoba bilo bez posla, što je smanjenje od oko 20% u odnosu na travanj prošle godine. Na Đakovačkoj tržnici sve poželjnije imati istaknutu oznaku proizvodi hrvatskog seljaka. Put do te oznake proizvođača vodi kroz stroge kontrole i nadzor, no tko ih prođe može s ponosom istaknuti da su njegovi proizvodi zajamčeno posebne kvalitete. Broj prodavača kojima je izdan certifikat sve je veći. Od danas te certifikate ima još 15, te ih je ukupno 65 koji posjeduju tu potvrdu, a danas su i uručene nove, odnosno recertificirane potvrde. Certifikati jamče kupnju zdravih, svježih i provjerenih domaćih proizvoda iz vlastitog uzgoja proizvođača po modelu s njive na stol. Dodjela certifikata dio je projekta revitalizacije gradske tržnice, koji je uz prvi sat parkinga u 3. zelenoj zoni u Splitskoj ulici rezultirao rastom broja prodavača i kupaca, zabilježenim prvi puta nakon višegodišnje stagnacije. 15. festival Europske kratke priče otvoren je danas u Osijeku, drugom hrvatskom gradu nakon Zagreba. 26 autora iz 15 zemalja sudjeluju u programu koji je kroz 2 dana trajanja namijenjen svim ljubiteljima pisane riječi i kraćih formata. Kratka priča je prema riječima organizatora ovog festivala Romana Simića mnogim autorima najdraža nekomercijalna izražajna forma. Goste je primio zamjenik osječkog gradonačelnika Vladimir Ham, koji je istaknuo da je kultura pisane riječi u Osijeku, koji je multikulturalni grad, prisutna već stoljećima, a i da je suorganizacija ovog festivala još jedan pokazatelj prepoznatljivosti Osijeka na domaćoj, ali i europskoj kulturnoj sceni. Prva tribina održat će se danas u 18 sati u knjižari Nova, a sudjelovat će poznati pisci Josip Novaković, Faruk Šehić i Ivana Šojat Kući. Iskusni osječki kulački reprezentativac Mario Mušanić ostvario je zapažen plasman u pojedinačnoj konkurenciji u svjetskom seniorskom prvenstvu održanom u istarskom Novigradu. Kapetan i najistaknutiji član kulačkog kluba Osijek zapeo je na domak medalje, a to znači tek u četvrtfinalu smotre najboljih svjetskih kulača protiv najvećeg favorita i svjetskog rekordera Vilmoša Zavarka iz Srbije. Nakon zadovoljavajuće odrađenih kvalifikacija, Mušanić je u 16. finala izbacio odličnog Slovenca Stoklasa, a u 8. finala je Austrijanca Vsetecka. U četvrtfinalnom susretu s favoriziranim Srbinom Zavarkom Mušanić je srušio 646, a njegov suparnik ukupno 680 čunjeva. Zavarko je naknadno postao i novi stari svjetski prvak. Sutra nas očekuje djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu na oblaku uz koju će biti mjestimične kiše i lokalnih grmljavinskih pljuskova, osobito u drugom dijelu dana. Diljem zemlje će puhati slab jugozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka na kopnu će se kretati između 8 i 14 celzijevih stupnjeva. Najviše dnevne temperature kretat će se od 20 do 27 celzijevih stupnjeva u kopnenoj Hrvatskoj.